2 mjeseca dijele nas od izbora za Europski parlament i dok građani još ne razmišljaju previše o tome kome će dati svoj glas, političari su se naveliko bacili na posao. Potencijalne birače na Osječkom trgu Pape Ivana Pavla II. Danas su privlačili Hrvatski laburisti Stranke rada, predvođeni još uvijek aktualnim EU zastupnikom Nikolom Vuljanićem. Naša jučerašnja anketa pokazala je kako Osječani pri izboru političara čije će ime zaokružiti na izborima prednost daju osobnosti, a ne stranci koje pripada. Laburist Nikola Vuljanić smatra da razlog leži u tome što su siti neostvarenih obećanja. Teško se vjeruje strankama, pogotovo ovim velikim strankama. Jedna je pokrala, druga ne zna kako bi napravila, izgubljeni su u svemiru, naravno da im ljudi ne vjeruju. Smatra kako to nije loše jer kampanja i izbori za EU parlament bit će personalizirani. Svi kandidati zapravo nastupaju kao osobe. Mislim da je to dobro i da je to nešto što smo pokupili iz zapadnog političkog života, što smo dobro pokupili. Neke stvari smo krive pokupili, ali neke smo i dobre pokupili. I mislim da bi to moglo dati dobar rezultat i u budućim nekakvim izborima, pogotovo ako bi primijenili ovaj sustav preferencijalnih glasova. Izvjesno je također da su aktualni parlamentarci u prednosti nad drugima. Savršeno mi je jasno kako funkcionira i mogu kompetentno razgovarati o tom, mogu i obećati nešto konkretno, to i to ću napraviti, takav i takav prijedlog, takav i takav, ne znam. Za te će stvari zalagati i onda stvarno to napraviti. Dok neko ko nije bio tamo, teže mu je, malo apstraktnije. Naravno da je prednost, a Bože moj, gdje piše da baš mora biti sasvim pravedno, ne? Upitali smo Vuljanića kako privući ljude da iziđu u većem broju na EU izbore, jer činjenica je da je izlaznost mnogo manja nego primjerice na lokalne ili parlamentarne. Tamo što se događa je u najmanju ruku jednako važno kao ovo što se događa u Saboru u Zagrebu, ako ne i važnije. I ljudi bi trebali svoj interes tu vidjeti. Nažalost, mediji tu ne pomažu najčešće. Najčešće mediji pišu o skandalima, u kojem hotelu spavaš, kolika ti je plaća, kakva ti je soba, kakva ti je kupaonica. Laburisti će svoju listu, na kojoj će se naći uglavnom mladi ljudi, službeno predstaviti u subotu. Utrka ne za parlament, nego sasvim druge vrste upriličit će se u nedjelju u Osijeku.